međutim mi nismo kompletni, kompletirat ćemo se tek tamo negdje krajem godine. 26. bi trebali biti nekako 90% popunjeni s igračima i 26. ćemo početi raditi na protivnicima, odnosno na taktici igranja protiv protivnika, a do tada ćemo se orijentirati na ovaj segment kondicijske pripreme. Baš sam imao malo prije sastanak sa igračima koji su danas se odazvali na pripreme. Rekao sam im da su oni u svojoj vrsnoj prednosti u odnosu na druge igrače, zato što će imati veći broj treninga i to je dobro i za nas i za njih. Kvalifikacije su davno završene, nakon toga bilo se dva okupljanja Guadalupe, prijateljski meč protiv Rumunije, bilo je odlično protiv Rumunije, ali ovo je mnogo veći izazov i mnogo će značiti i Vuku koji je tu sada. Pa istina, da, mi smo imali još dva okupljanja nakon kvalifikacija, u oba dva okupljanja smo, u prvom okupljanju smo htjeli vidjeti taj mlađi kadar crnogorskih igrača i to je ispalo dobro, dakle vidjeli smo nekoliko zanimljivih igrača u toj utakmici. U ovoj drugoj protiv Rumunjske, na tom drugom okupljanju imali smo nekih igrača koje smo željeli vratiti u reprezentaciju i da krenemo nekako ovoga iz početka, međutim bilo je tu i ozljeda i bolesti, tako da nam je to propalo. Ali sve u svemu ovoga pokazalo se da je ovoga utakmica protiv Rumunjske bila dobar pogodak za nas. Pobjedili smo nakon onog poraza protiv Bosne, trebala nam jedna takva pobjeda. Mislim da smo dobili jednu dobru atmosferu unutar ekipe. Igrači su prihvatili dobro ovaj plan koji smo im napravili, jel da imamo personalizirane akcije za svakog igrača, tako da ne lutamo u tim nekakvim taktičkim varijantama, nego da se točno zna ko šta radi. Nažalost, nismo uspjeli sprovesti 5-1 zonu onako kako smo zamislili, ali zato imamo sad vremena da pešemo tu zonu. Vuko, da se ostanemo na njegov povratak u nacionalni tim? Pa meni je drago da se Vuko vratio, jer Vuko je jedan od najboljih bekova svijeta. Kad je bio u formi, bio je jedan od najboljih bekova svijeta. On rukomet sigurno nije zaboravio igra, što je pokazao u zadnja 3 mjeseca u Lovćenu sa svojim igrama u dosta jakom natjecanju. Jel, to je drugi rani natjecanje iza Lige prvaka, gdje je on sa svojom igrom i sa minutažom koji je on mogao u tom trenutku podnijeti, pokazivao jako puno. Međutim, ono što ću ja sigurno naglasiti, jer mi smo ovdje tim, reprezentacija, i za mene svaki igrač koji je ovdje u reprezentaciji jednako vrijedi. Važna će biti forma, važna će biti želja i odnos prema reprezentaciji. To je jedino ovoga što će biti misao vodilja svih nas koji upravljamo reprezentacijom, tko će ići na Europsko prvenstvo, a tko ne. 12. januar je prvi meč, do tada 3 provjere, Sjeverna Makedonija, Hrvatska, Slovenija, svi će oni na neki način glumiti rivale na Europskom prvenstvu, prije svega Srbiju, vjerovatno. A prva utakmica protiv Makedonije, ideja je da idemo sa jednim kadrom koji, ajde, neće biti najjači kadar, jer želim da neki igrači malo duže ostanu u ovom trenažnom procesu rada, jel? I htio bi dati priliku nekim igračima koji su manje igrali u zadnje vrijeme da baš na toj utakmici protiv Makedonije dobiju malo više minutaže i da pokažu zapravo šta mogu. Ove 2 sljedeće utakmice u Hrvatskoj sa Slovenijom i Hrvatskom, mislim da je to zaista jedan onako, da će to biti jedni veliki okršaj u smislu kvalitete svih reprezentacija koji su tamo. I sama ta kvaliteta garantira da će i angažman biti 100%, tako da ću imati priliku da u 2 utakmice dam priliku zaista svima i da isprobamo neke taktičke varijante. Rezultat neće biti primaran, primaran će biti odnos prema reprezentaciji, primaran će biti fokus na ono što tražimo od njih da igraju.